društva, generator identiteta i znanja, škola gdje se uči zajedništvu, laboratorij utopija. Zaista sam neizmjerno sretan. Evo i reći ću zbog čega, kad sam prije 22 godine došao u ovaj grad, privuklo me to što je grad izgledao prekrasno, sa parkovima, zelenilima i svemu onome što čini ljepotu jednog grada. Danas, nakon 22 godine, mogu da kažem da sam presretan, jer čini mi se da bar ovaj dio grada izgleda mnogo ljepše nego tada. Čast mi je da mogu svim građanima ovog grada i ove općine da predam ovaj trg na korištenje mladima, najmlađima za igranje, onima malo starijima za druženje u predvečernjim satima, penzionerima za provođenje svojih mirnih penzionerskih dana, svima kao vrlo ugodan trenutak da se ovdje nađu i druže. I na kraju, na današnji dan, kada slavimo dan općine Novi Travnik, poželio bih svim žiteljima općine Novi Travnik miran i ljepši život. Dame i gospodo, dragi gosti, gospodi vijećnici, gospodine načelniče, zaista mi je čast i naravno vrlo lijepa obaveza da vas sve danas mogu ovdje ovako veliko brojno pozdravim. Dame i gospodo, dozvolite mi na početku ovog mog obraćanja izraziti zadovoljstvo i zahvalnost svima vama što ste danas nazočali kroz mjesece vijeća koje je bilo po ovih dana želešnja. Zahvaljujem se svim institucijama i pozicijama koji su nam putni čestiti istike i čestiti dobro.